Stjepan je zaposlenik tvrtke koja se bavi strojnom obradom metala. Jedna je to od najmlađih tvrtki osnovana tek prošle godine. Navodi razloge zašto su svoj pogon odlučili otvoriti baš u Pakracu. U Pakrac smo došli zbog nekakvih poticajnih mjera za poduzetnike. Grad je sa nekakvim povoljnim cijenama zemljišta, sa pomoći direktora poduzetničkog centra, u izradi projekata, poprilično otvoren prema poduzetnicima i prema privlačenju novih investicija. Zbog toga smo se baš odlučili za Pakrac, a između ostalog i s ovog smo prostora, Pakrac Lipik. Dakle, to je jedan od razloga zašto našu firmu za strojnu obradu metala pokrećemo baš u gradu Pakracu. No nisu jedini. Na današnjem sastanku povodom Dana poduzetništva i gospodarstva u Pakracu, svoju tvrtku i poslovanje predstavio je i Branimir. Bave se svjetlovodnim instalacijama, smješteni su u Pakracu, a djeluju na području cijele Hrvatske. Budućnost je velika, s obzirom da se u današnje vrijeme potreba za širokopasnim internetom, samo izgradnje takve infrastrukture je nužna za sve potrebe koje se danas nameću za poslovne aktivnosti i za sve ostale korisnike. Svoje mjesto u Pakracu, a koja je usko vezana uz IT tehnologije, te LED rasvjetu, pronašla je i tvrtka u kojoj je zaposlen Zvonimir. Oni pak rade na jednoj prometno-sigurnosnoj inovaciji, upotreba smart tehnologije na pješačkim prijelazima. U konkretnom slučaju to znači da se radi o pametnim i sigurnim pješačkim prijelazima koji omogućuju sigurno kretanje pješaka, pogotovo u uvjetima slabije vidljivosti. Radi se o sustavu koji osvjetljava prostor pješačkog prelaza, ali i prelaza prije, metar i pol do dva prije što pješak naiđe. U tome se očuje ta smart komponenta zbog toga što se svjetla pale točno kada neko dođe. Sastanak je održan u Pakračkom poduzetničkom centru, a koje okuplja brojne poduzetnike. Mjesto je to stvaranja nove vrijednosti, te lokacija koju su brojni poduzetnici odabrali za otvorenje svojih pogona ili uredskih prostora. Poduzetnički centar Pakrac je jedna od najstarijih potpornih institucija u Republici Hrvatskoj. Osnovan je 2000. godine i evo nakon 21 godine rada upravljamo sa poduzetničkom zonom u Pakracu i upravljamo sa dva inkubatora. Imamo jako puno poduzetnika koji su smješteni u tim inkubatorima, popunjenost nam je 100%, te sad evo popunjavamo i zonu koja bi evo i ona bi trebala uskoro biti popunjena u cijelosti. U samoj zoni, kako ističu, smještene su brojne djelatnosti. Tu su prostori građevinskih tvrtki, drvno-prerađivačke industrije, posebno razvijene na području grada Pakraca, a koji obiluje šumskim bogatstvima. Ipak sve više prate najnovije trendove, razvoj IT sektora. Razvijamo se u tom smjeru, imamo tu upravnu zgradu bivšeg Papuka u kojoj su smješteni dolje proizvodni pogoni, gore na katu su uredi i planiramo krenuti vlastnim sredstvima korak po korak to uređivati i prenamijeniti taj objekat u nekakav IT inkubator gdje bi baš mladi kadrovi, visoko obrazovani pokretali svoje tvrtke različitih djelatnosti, ne mora to samo biti nešto vezano s programiranje, ima tu jako puno potreba i za nekakvim drugim djelatnostima. U poduzetničkoj zoni smješteni su i proizvodni kapaciteti usmjereni ka izvozu, gotovo njih 90%. Posebno je to značajno za ovako malu sredinu poput grada Pakraca, a koja ima oko 8000 stanovnika. Gradonačelnica ističe, želimo se profilirati kao grad poduzetništva. Iz tog razloga svatko tko želi započeti posao ima i podršku gradske uprave te brojne pogodnosti. Mi ovdje imamo zemljište, u ovoj zoni imamo još zona gdje ima slobodnih parcela zemljišta, imamo jednu odluku gdje može kupiti zemljište po povoljnoj cijeni, može dobiti i dio infrastrukture koja mu je potrebna, sve sukladno njegovim isto zahtjevima. Sastanak je bio prilika i za potpisivanje ugovora o izradi projektne dokumentacije za energetsku obnovu još tri javna objekta. Jedan od njih je i stadion i prostorije mjesnog nogometnog kluba.
no novo energetski učinkovito ruho dobit će i zgrada gradske uprave. Mi smo veliki iskorak napravili u energetskoj učinkovitosti, to me posebno veseli, imamo veći dio više stambenih zgrada koje su obnovljene, javne institucije, privatne kuće. Ono što je u Pakracu i sličnim gradovima i općinama koje su prošle domovinski rat, dodatna vrijednost da je kroz energetsku obnovu se obnavlja i nekako vizura samog izgleda grada. Grad pomaže i kod ulaganja u dugotrajnu imovinu, sufinancira početna ulaganja za otvorenje obrta, a pomaže i kod zaposlenja. Sve to s nadom da će privući još više investicija, jer su na kraju krajeva one i garancija uspješnom rastu i razvoju.